grada imamo 3 poduzetničke zone. Gospodarstvo i radno mjesto. Sve drugo neće biti ukoliko toga ne učinimo. Mi danas moramo biti konkurentni. Naši privrednici moraju biti konkurentni. Nudimo novu snagu i nudimo totalno drugi trend u odnosu na ono što se danas događa. Mi smo danas imali u hotelu Kalnik u 1 sat razgovor sa kandidatima Hrvatske demokratske zajednice za Europski parlament i gospodarstvenicima grada Križevaca. Znači, jedan vrlo uspješni sastanak. HDZ u Europskom parlamentu dio Europske pučke stranke. Europski pučani su najzastupljeniji i glas HDZ-a je snažan glas. I da budem iskren, Križevci su stekli nove prijatelje. Najbitnije, a to je da ćemo zaštititi naše vode i naš okoliš. I ulazak u Europsku uniju je jedna velika šansa za sve vas. Ono što je nama važno je važan sustav, red. Važno je da se nešto promijeni, da se promijeni taj način rada, te funkcioniranja, da počnemo raditi nešto zajedno. Vi ste vidjeli u ovim našim flyerima koji su distribuirani, da smo razmišljajući o tome kako da podcrtamo ono čemu HDZ ima najveću vjerodostojnost. A to su reformska postignuća, završeni pregovori i određena priprema referenduma. Minimalno 5, a kako ova kampanja bude odmicala, vjerujem 6 zastupnika u Europskom parlamentu Hrvatske. Hvala vam. Bitnih sastavnica našeg programa je podržati inicijativu Jamstvo za mlade, koja planira 6 milijardi eura uložiti upravo u one mehanizme kako mladi nakon što završe obrazovni ciklus ne bi bili isključeni sa tržišta rada. Znači, mi smo kandidirali regionalni vodovod Koprivničke županije za kofinanciranje iz EU fondova i tu mogu kazati da je to došlo do zadnje faze. Sve je kompletno spremno. Program HDZ-a Hrvatski glas Europi temelji se na postignućima pregovaračkog procesa na platformi Europske pučke stranke i na vjerodostojnosti ljudi koji su na listi.
najviše izrazio zadovoljstvo što je uistinu naša lista ovako jaka i kvalitetna. Hvala vam što ste došli večeras.